Dobar dan u vijestima. Isplata avansa ili predujma izravnih plaćanja za sjetvu počela je 16. listopada, no nekim poljoprivrednicima novac još nije vidljiv na računima, zbog toga su neki ratari obustavili sjetvu. U komunikaciji s Agencijom za plaćanja u poljoprivredi mogu se provjeriti u čemu je problem. Isplata predujma će se provoditi sljedeća 2 mjeseca. Za ovu mjeru vlada je ukupno osigurala 245 milijuna eura. U onom prvom naletu oni koji nisu dobili su sigurno bili ljuti i čekali su te novce. Normalno da je novac potreban, sama najava je bila, koji je bolje čitao, da se kreće sa isplatom potpora od toga termina, što ne znači da će svi taj dan dobiti. Vjerovatnost, koliko ja imam informacije po pitanju državnog poljoprivrednog zemljišta, agencija stoji da do 1.11. svi posjednici moraju imati pravo valjani papir. Dakle, svi oni kojima su nekakvi ugovori istekli prije 1.11. pa makar to bio i 30.10. morali su dostaviti agenciji potvrdu od svoje jedinice lokalne samouprave. Slavonski Brod i Sremska Mitrovica zajedno su u kreativnom međunarodnom projektu. Njegovi naziv akronim TEPIH, što znači tkanje, ekologija, poučavanje, inkluzija, harmonija, koji je dio Erasmus Plus programa. Caritas Sveta Anastazija iz Sremske Mitrovice u projekt je uključila svoje udruge koje okupljaju osobe s invaliditetom. A u Slavonskom Brodu u prostorima udruge Regoć na pravom tkalačkom stanu sljedećih će mjeseci učiti osnove tehnike tkanja. Uz članove društva za cerebralnu i dječju paralizu u projektu sudjeluju i zaposlenice dnevnog boravka za osobe s mentalnim i intelektualnim poteškoćama Caritasa. I ova saradnja koja je između njihove udruge i naših će doneti rezultat da ćemo biti obučene za tkanje koje to znanje ćemo preneti našim udrugama. Mi smo se prvi puta ove godine javili na Erasmus projekat koji nam je prošao u suradnji sa biskupijom iz Sremske Mitrovice i njihovim Caritasom. Tu smo nekakve zajedničke aktivnosti predvidjeli. Znači, mi se bavimo već tkanjem tepiha, imamo nekakva iskustva već u tome i htjeli smo svoja znanja prenijeti toj udruzi. 23. godinu zaredom Caritas Slavonsko-brodskih dekanata organizirao je projekt 100 kubika toplih iskrica kojim se prikuplja novac za kupovinu ogrijevnog drva siromašnim obiteljima. U akciju su uključene i fizičke i pravne osobe, različite tvrtke s područja Slavonskog Broda i okolice. Puno dobra donosi 100 kubika toplih iskrica svake godine, pa je tako bilo i prošle. Ja mogu reći brojeve koji su bili protekle godine jer još uvijek traju prijave. To su bile, prošle godine je bilo znači 25 obitelji i 26 samaca kojima smo pomogli. Kupili smo 145 metara drva, prikupili smo sve zajedno 8.265 eura kojima smo osigurali ovim štićenicima ogrjev za zimu. Utakmica protiv hrvatskog dragovoljca za nogometaše Brodske Marsonije bila je 5. domaća na domaćem terenu koje nisu došli do pobjede i to s 3-2. Momčad iz Zagreba bila je bolja i protiv Marsonije zabilježila 3. pobjedu u gostima. Za Marsoniju su golove postigli Dilaver i Žuljević. Najveću prigodu za 3-3 imala je Marsonija u drugom dijelu, ali nakon kornera Žuljevića okvir gola pogodio je Filip Šušković-Jakopac. Nije bilo sreće, ali jednostavno tako ne možemo igrati. Mi već 3. 4. utakmicu krećemo ne od 30. minute nego drugog poluvremena tek igrati. Sa primljena 3 gola u prvom poluvremenu to se ne može ni veliki klub u Europi je teško vratiti se, tako da i to što smo mi dali drugo poluvreme je više od maksimuma, tako da za drugo poluvreme mogu biti sretan, a što se tiče prvog baš žalosno. Danas pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i najviša dnevna temperatura zraka između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Bilo to sve o vijestima, vidimo se i u Dnevniku u 20 sati. Lijep vam pozdrav!